južnoameričke reprezentacije, pogotovo ovako visokog renomea. A evo nam super zanimljivog kadra, ovo su dvojica igrača koji će sigurno biti u podru južnoameričke reprezentacije, pogotovo ovako visokog renomea. A evo nam super zanimljivog kadra južnoameričke reprezentacije, pogotovo ovako visokog renomea. A evo nam super zanimljivog kadra, ovo su dvojica igrača koji će sigurno biti u podru.